trener svih trenera nam je učinio ovu utakmicu puno težom nego što je trebala biti. Mislim, to moram reći, da je Zagreb bio sigurno u jednom lošem, kako rekao, nizu stanju, da se ne bi dirao klub. Čira je to sigurno promijenio sve naglavačke i bilo je puno teško. Mislim da je utakmica bila stvarno zahtjevna. Da budem iskren, nemam osobiti zamjerke moje ekipe, jer oni su uistinu učinili sve što je u njihovoj moći, ali su susreli jednog protivnika koji je od prve minute znao što hoće i istini za volju. Kontrolirali su gotovo najveći dio utakmice. Ostaje mi da im čestitam. Mislim na kraju da smo opet pobijedili zasluženo i opet ću ponoviti ono što sam govorim već cijelo vrijeme, da je ova ekipa napravila oko 160 treninga ove godine, puno rada, puno muke, puno truda i momci naplaćuju samo svoj rad, ništa više. Ja sam tu samo 3 dana, možda ću sutra preko sutra i za 4 dana shvatim da sam pogriješio, da ipak ima u tom kadru neko ko zaslužuje u ovakvoj situaciji, ali koliko sam za sada imao uvid, nije bilo tog igrača koji bi mogao nešto promijeniti u onome što smo vidjeli.